članica Europske unije. Je li stvarno potrebna osobna? Država. Potrebna je osobna, ako nemate osobu može pasoš, a ako nemate pasoš može vozačka dozvola. Jel može X-ica? Ne može X-ica. Ne može X-ica. Veliki smiješak. Da. Hoćemo sa levom jednom? Dragi naši gosti, dragi uzvanici, dobrodošli na ovaj Vlaško, Visinski, Gornjogradski, Trški, Palinski piknik, na kojem vam želimo ime stranke Čudo, u ime predsjednice stranke Čudo, gospođe Vlajne, najaviti neke naše snove za koje se iskreno nadamo da će postati zajednička nam stvarnost. Gospođo Vlajna, izvolite, priđite mikrofonom. Pasta. Koje god upozna ljubav u životu, ne čudi se čudo. A svako je čudo, samo čudo ljubavi. I to je sve što ja znam o životu. Ništa drugo ne znam o ničemu. A i ono što nekad umislim da znam, ili se predomislim, ili me život razuviri, ili me mudri i nauči. Tako se iđe dalje. Tako se iđe bolje. Ti su zakoni ki naša cetna nosuta. Noslovno, siromaštvo i bogatstvo, od sela do svita, od onog polja do lika gdje odmuke ne vidiš planinu ispred sebe. Do vrija ove planine da jasno vidim da su to polje i ta muka, samo sićušni djeličak puno veće slike, sveta slika svita, jasno je vidim i očima i srcem. I ne merem više podnositi da oni koji su zaduženi za čuvanje te svete slike ne vidu ništa osim svog sve užog sela i svog sve širog sala. I zato sam odlučila kandidirati se za predsjednicu Republike Hrvatske. I ako mi narod da povjerenje svojim glasovima na izborima, daću sve od sebe da pomognem, da ne odmognem, da unutar ustavni ovlasti, a i sa onih par zakona kojim je život dostavio mane, pokušam ostvariti čudo. Gospa Sinjska je uzna, zato me nije straj. Šta ne znam, naučit ću, šta ne merem sama, delegirat ću, šta pogriješim, priznat ću, šta obećam, izvršit ću. Dobro, provjeravam jer bilo je nekih koji nisu znali što znači samo toga. Znači broj 9 ste vi. Sretni broj 9. Jedna obična žena iz naroda, čista srce i zdrava razuma kandidira za predsjednika Hrvatske. To uspijeva i ne samo to, nego spasi i Hrvatsku i cijeli svijet od velike krize, pandemije i velike ekonomske krize koje slijedila nakon toga. Dakle, ima puno veza sa stvarnim životom. Autor, redatelj Ivan Leo Lemu je pisao ovaj tekst prije godinu dana i mislim da bi sam mogla početi baviti proroštvom, obzirom da tako još nije bilo rata u Rusiji, smo s tim susret, se sreli. Mi smo već imali 20 izvedbi. Ovo je sad zagrebačka premijera 5.11. Nakon toga igramo u Zagrebu, igramo u cijeloj Hrvatskoj regiji. Pratite nas, mi smo pokazali što je Moruskva i očekujemo da svi dođete vidjeti ovaj, kako bi to nazvali, ekološko-politički spektakl. Bravo, bravo. Bravo.